20 godina postojanja obilježio je zavičajni klub Žeravac. Kada je osnivan, bio je to način da prognanici iz Bosanske Posavine zadrže i očuvaju svoj identitet. Kad sad malo to sažetke pogledamo, to nam se čini kao da je jučer bilo, proletlo je vrijeme brzo, ali bilo je tu i napora i svega, ali evo, sad većinom, što kaže, uz pomoć dobrih ljudi i svega rada, uspjeli smo 20 godina evo, da proslavimo 20 godišnjicu kluba. Jedan od ciljeva, baš kad je zavičajni klub i osnovan, je uz pomoć matične župi, je da sačuvamo tradiciju, običaje našega žeravačkog posavskog kraja, a evo baš to činimo sa našom folklornom skupinom, održavanjem proba, nastupa, učenjem, vježbama. U 20 ljeća nastupali su diljem Hrvatske te Bosne i Hercegovine i tako čuvali tradiciju svoga kraja. Nastup i rad naše folklorne skupine koja je formirana krajem 2003. godine i koja je nedavno u Kraljevoj Sutjesci nabilježila svoj 250. nastup. Tu su naše božićne zabave kluba. Za patron župe u Žeravcu svake godine organiziramo i svečanu proslavu hodočasničku, kada ujedno organiziramo i međunarodnu smotru folklora, a to smo do sada uradili 14 godina zaredom. Gosti na obilježavanju bili su iz Breške kraj Tuzle, koji su nastupili uz domaćine. Kroz ovih 15 godina prošlo više od 100 aktivnih članova, a ono što nas posebno veseli, pozdravljamo u zadnjih godina, da se sve više mlađih članova uključuje, što nam je poseban nekako cilj da te običaje prenosimo na mlađe članove. Značaj zavičajnog kluba Žeravac u očuvanju hrvatskog identiteta na području Republike Srpske odavno je prepoznat. Oni više djeluju i rade u posljednje godine tamo na prostoru Žeravca i prostoru naše Bosanske Posavine, što je dobro, a ovdje su registrirani bili u progonstvu i tako su ostali, pa neka se gaji tradicija i ovdje, ima onih koji i ne mogu otići tamo, stoga evo, doista mi je drago da to održavaju i ovdje, ali evo i počesto smo i tamo u Žeravcu u organizaciji zavičajnog kluba i to je dobro. Veseli i broj mladih u folklornoj skupini zavičajnog kluba. To je kod nas jedno vrijeme isto velik problem, odnosno da to izgledalo kao da su umirovljenici sami, odnosno iz staračkog doma, evo ništa drugo. Međutim, hvala Bogu, u zadnje vrijeme stvarno imamo dosta mladih, dosta djece koja se priključuju i uporno rade uz pomoć normalnih roditelja i nas. Mi sa Brešćanima imamo i čak i potpisan jedan poseban sporazum gdje nekako svake godine mi idemo kod njih za Veliku Gosp, oni nama dolaze za proslavu Svetog Franju Žeravca. Jamstvo je to da će običaj i tradicija žeravačkog kraja biti sačuvani za nove naraštaje.